Pozdrav, ja sam Neven Inspektor Igo. Danas mi pregledujem Volkswagen Golf GTI, proizveden 2021. godine, spređen 40 000 km. Vozilo ima prednje istražne LED svjetla, prednje istražne parkirne senzore te istražnu kameru, dolazi na aluminijskim felgama te stoniranim istražnim staklima. Karoserija vozila je u vrlo dobrom stanju, nema većih oštećenja na vozilu, također je cijelo vozilo provjereno uređajem za mjerenje debljine lakta. Sve na nekih 150 mikrona je tvornički lak, preko 200 bi značilo da je vozilo bilo lakirano. Ovo vozilo je u tvorničkom laku. Unutrašnjost je također u vrlo dobrom stanju, sjedala nisu nigdje oštećene. Vozilo jako lijepo radi, odlično se ponaša na cesti. Na instrument ploči nema nikakvih znakova upozorenja, vozilo je također provjereno dijagnostičkim uređajem. Digitalni instrument ploča, adaptivni tempomat, F1 šaltanje, multifunkcionalni kožni volan, navigacija, dvozonska automatska klima, modovi vožnje, dva utvora za USB te punjač za mobitel. Stražnja klupa, također u vrlo dobrom stanju, nije nigdje ništa oštećeno. Iza se nalazi individualni klima uređaj i dva USB priključka. Preklopne stražnje klupa. GPEG. Kad spustite stražnje sjedla, dobije se ravna hodnica, tako da se može i prevesti nešto u auto ako je potrebno. Vozilo možete pronaći na Neostar platformi i zatražiti za njega probnu vožnju i doći ga pogledati probati u živo. Na probnoj vožnji je Neven Inspektor koji s vama prođe još jedno vozilo. Neostar jamstvo za ovo vozilo je 12 mjeseci. Odličan, atraktivan Golf, stvarno lijepo se vozi, tako da evo nećete pogriješiti ako dođete na probnu vožnju. Lijepi pozdrav!